Dragi naši prijatelji, sadašnje istine i draga braćo i sestre, dobrodošli svi na ovaj YouTube kanal kojega su sponzori istraživači Biblije u Hrvatskoj na našu seriju Žrtve u planu Božjem. Ovo je inače četvrti dio ovog našeg proučavanja te teme Žrtva u planu Božjem. Zaista, kako nam, braćo i sestre, dragi prijatelji, srce poskakuje od radosti kada prepoznamo Isusa kao jaganjca Božjeg i kada cijenimo njegovu skupu žrtvu za nas. Jel' tako? Dok razmišljamo o ovom prizoru žrtve i meditiramo o tekstovima iz Svetog pisma koji okružuju ovu značajku Božjeg plana otkupljenja, stojimo u još većem čudu i strahopoštovanju. U poslanici Kološanima, evo ako me u vašoj Bibliji pratite, a ja bih vas pozvao s obzirom da je ovo biblijski studij, ovo je zapravo znači proučavanje Biblije, pa bilo bi dobro da me pratite u vašim Biblijama. U poslanici Kološanima prvo poglavlje u recima 26 i 27, dakle, Sveto pismo tu govori o tajni sakrivenoj od pređašnjih vijekova i pokoljenja. Kaže, ali sada je otkrivena njegovim svetima ta tajna. Kakva je to tajna? Kaže u 27. retku na kraju, kaže, ta tajna je Krist u vama, je nada učešća u Božjoj slavi. Iz ovog i povezanih tekstova, dragi prijatelji i braćo i sestre, razumijemo da Krist nije samo jedna osoba. Umjesto toga, to je klasa koja se sastoji od glave i članova, ili bolje reći, bilo bi ispravnije reći, udova tijela. Čitavoj toj klasi Krista, to vidimo iz Svetog pisma, treba se dati udio u ovoj veličanstvenoj ulozi žrtve. Svi članovi tijela trebaju ići istim putem kao njihov poglavar i učitelj i položiti svoje živote u službi Bogu. Zajedno ove, kako ih vidjet ćete kasnije, Sveto pismo naziva bolje žrtve, smatraju se jednom velikom žrtvom za grijeh. Drugim riječima, nebeski Otac uredio je stvari tako da svi članovi Kristovog tijela sudjeluju u žrtvi za grijeh, računajući njihove žrtve kao dio Isusove žrtve. Vidimo u tome prekrasnu prednost, proširenu na sve koji slijede učitelja. Dok u isto vrijeme prepoznajemo da je ovo stvar u stvari koju znači Otac tako smatra, znači on to tako računa sa svoje strane, jel? Dakle, da je to dio Isusove žrtve, budući da sva otkupiteljska zasluga
proizlazi samo od Isusa. Ono što isto možemo utvrditi proučavajući ovu temu jeste da udio crkve u žrtvi za grijeh, da to nije baš izloženo na jednostavan i otvoren način u Svetom pismu. Svjedočanstvo, vjerujemo, postoji i jasno je, ali potrebno je mnogo proučavanja, traženja i truda da bi se otkrila ljepota i dubina te teme. Stvar je od takve važnosti, prijatelji i braćo i sestre, da utječe i odnosi se na gotovo sve aspekte života kršćanina. Iako je broj izravnih izjava u vezi te teme možda mali, ipak nalazimo obilje neizravnih referenci ili ukazivanja, upućivanja na to, znači na udio crkve u žrtvi za grijeh. To se posebno ističe u tekstovima koji govore o spomen svečanosti ili gospodinovoj večeri, malo poznatije, krštenju, pomazanju i trpljenju kršćanina. Mi ćemo evo u nastavku ovog našeg proučavanja razmotriti tekstove koje smatramo korisnima i prosvjetljujućima u tom pogledu. Pa stoga evo opet ponavljam, uzmite vaše Biblije, pratite me, čak također kasnije si možete dakle ove snimke ponovno gledati, jer one ostaju na ovom YouTube kanalu nakon, znači, ove premijere. Tako da, dakle, si možete sami opet poslije, rekao sam malo prije, jel, ovoga, zaista je potrebno mnogo proučavanja, traženja i truda da bi se otkrila i dubina i ljepota ove teme. Da, tekst kojeg ćemo čitati i analizirati, a koji govori o tim, rekao sam, to je naslov dakle ovog četvrtog dijela ove naše teme, jeste bolje žrtve. Znači, vidite, u množini se spominje. Vidite koliko ste da možda, vi ćete sada sami, koliko ste možda puta ovaj redak pročitali, a da se nikada niste zapitali zašto je tu Pavao, dakle, upotrijebio množinu. Ajde otvorimo zajedno. Hebrejima 9. poglavlje. Znači, Hebrejima 9. Hebrejima 9. Reci 22 i 23. 9. Reci 22 i 23. Uistinu, po zakonu se skoro sve čisti krvlju. To jest, bez prolivanja krvi nema oproštenja. Potrebno je dakle da se predmeti koji su načinjeni po uzoru na nebeske stvari očiste na ovaj način, ali nebeske stvari zahtijevaju, molim vas da pažljivo zapazite, zahtijevaju bolje žrtve od ovih množina, bolje žrtve. U ovom poglavlju, molim vas da pogledate redak 13. Znači, redak 13, pogledajte. Tu Pavao govori o žrtvi za grijeh od junaca i jaraca, koja se je prinosila, znači, u tabernakulu ili svetom šatoru. I sada u ovom tekstu kojeg smo čitali, on govori o boljim žrtvama u množini, znači boljim žrtvama od ovih predodžbenih žrtava junaca i jaraca,
koje su se svake godine na taj godišnji dan pomirenja ili Jom Kipur prinosile za grijeh, jel, u šatoru. Krv junaca i jaraca bila je dovoljna da očisti naciju Izrael na predodžben način, ali nije mogla pružiti konačno oslobađanje od grijeha. Ovdje smo čitali, to su bili dakle predmeti koji su načinjeni po uzoru na nebeske stvari, ali to nisu bile same nebeske stvari, jel? Ili stvarnosti. Jel? Stvarnost ove slike nalazila se u boljim žrtvama od ovih, prema Pavlovim riječima. Što je time htio reći? Ne bismo naravno razmatrali mogućnost višestrukih žrtava sa Isusove strane. Zar ne? Sveto pismo je vrlo jasno, prijatelji, po ovom pitanju. Jer uvijek iznova uči što? Uči da je Isusova žrtva bila potrebna samo jednom. Razumijete? Samo jednom. Evo, ovdje isto u Hebrejima 9, reci 24 do 26. Šta kaže tekst? Reci 24 do 26. Kaže, jer Krist nije ušao u rukotvorenu svetinju koja je tek predstava prave svetinje, nego u samo nebo da se sad pojavi pred Bogom za nas. Prvosvećenik svake godine ulazi u svetinju i prinosi životinjsku krv. A Krist nije ušao tamo da prinese sebe više puta, zapazite. Jer bi u tom slučaju morao više puta od postanka svijeta da pretrpi patnju. On se pojavio sada na svršetku vjekova da svojom žrtvom, dakle samo jednom, ukloni grijehe jednom za svagda. A ovdje Pavao spominje bolje žrtve u 23. retku. Kakve god te žrtve bile, napominjemo i piše tako, moraju biti bolje od onih od junaca i jaraca. Stoga, vidite i sami, prijatelji, slijedeći logiku i gramatičku konstrukciju teksta, mi zaista nalazimo najjaču implikaciju da bi to također bile krvne žrtve. Stoga zaključujemo da se ovdje mora aludirati na ljudsku žrtvu. Za daljnju identifikaciju i razradu ove teme idemo na sljedeći tekst. Isto u poslanici Hebrejima, ali malo dalje. U 13. poglavlju. Ajde, molim vas, otvorite 13. poglavlje. Znači, 13. poglavlje Hebrejima. I tu čitamo retke od 11 do 13. Znači, reci 11 do 13. Naime, tijela životinja, čiju krv prvosvećenik unosi u svetinju kao žrtvu za grijeh, spaljuju se izvan tabora. Stoga je i Isus, da bi posvetio narod svojom krvlju, podnio patnju izvan gradskih kapija. Izađimo stoga k njemu izvan tabora i ponesimo njegovu sramotu. Pavao se opet ovdje osvrnuo u ovom tekstu na junce i jarce korištene u predodžbi u tipu žrtve za grijeh u šatoru. Ovaj puta pažnju nam privlači činjenica da su tijela životinja spaljena izvan tabora. To se radilo samo sa onim životinjama koje su korištene kao žrtve za grijeh. Zatim je spomenuo da je
Isus patio na ovaj način izvan gradskih vrata, jasno pokazujući da je jedna ili više ovih životinja slika Isusa. I na kraju potaknuo je klasu nas u 13. retku, dakle crkvu, na što? Da slijedi svog gospodina, da pati sa njim izvan tabora. Dragi prijatelji, braćo i sestre, ako je ovo jedan od glavnih tekstova u Novom Zavjetu koji identificira Isusa kao antitip ili ispunjenje jedne ili više ovih životinja, možemo vidjeti da je Pavao spominjanjem crkve ovdje pokazao da je i ona antitip ili ispunjenje te slike. Kako je to čudesno otkriće ispalo, dragi prijatelji, ja vjerujem, možda za neke od vas, da su Isusovu žrtvu i žrtvu crkve prikazale te životinje. Ali možemo li upotrijebiti logiku predodžbene slike da idemo dalje i dopustimo joj da nam ukaže na točan antitipski identitet ovih životinja? Mi smatramo da da, mi mislimo tako. Upravo smo, braćo i sestre i prijatelji, pročitali Pavlove riječi koje pokazuju, vidjeli ste i sami, da su ovdje prikazani i Isus i crkva. Da li sam u pravu? E sad ovako. Kada se osvrnemo unatrag na vrstu žrtvi za grijeh na dan pomirenja ili Jom Kipur, kako ga se još naziva, nalazimo da su prvenstveno bile uključene samo dvije životinje. Bio je to junac sa mnogo masti i jarac sa vrlo malo. Pitam vas, je li mogao postojati prikladniji način predstavljanja obilja ljubavi i revnosti savršenog čovjeka Isusa i mršavijeg dijela koji bi udovi ili dijelovi njegovog tijela mogli prinijeti, ponuditi? Zapravo, vjerujemo da je apostol Pavao u ovom tekstu poistovjetio Isusa sa juncem, a crkvu sa jarcem, žrtve za grijeh. U stvari, ovaj tekst sad kojeg smo čitali smatramo primarnim u Novom Zavjetu, koji uči o udjelu crkve u žrtvi za grijeh. Prijatelji i braće i sestre, zapazite kako je Pavao predstavio taj udio u 13. retku. Potaknuo je klasu nas da idemo k Isusu izvan tabora noseći njegovu sramotu. Čini se da nema sumnje da se ovaj izraz odnosi na patnju, trpljenje. Jer kako bi se Kristove sramote mogle podnijeti bez patnje od i trpljenja od strane svijeta? Osim toga, ovaj izraz slijedi odmah nakon izjave da je Isus podnio patnju izvan gradskih kapija, izvan gradskih vrata. I onda kaže, dakle, izađimo, veli, stoga njemu izvan tabora i ponesimo njegovu sramotu. Znači, idimo k njemu, činimo isto, hodajući njegovim stopama, jel? Noseći njegovu sramotu. Vjerujemo da su patnje, teškoće i iskustva crkve, kao i konačna smrt, uključeni u žrtvu za grijeh. Od trenutka posvećenja, braćo i sestre,
i prijatelji, i smrti ljudske volje, počinje ta žrtva i traje sve dok ne bude dovršena stvarnom smrću ljudskog tijela. Crkva se dobrovoljno predstavlja prvosvećeniku Isusu koji vrši djelo žrtvovanja. Može se sada postaviti pitanje da li patnja može iskupiti grijehe? Znamo da Sveto pismo, to smo isto malo prije čitali, bili kaže u Hebrejima 9.22 da bez prolijevanja krvi nema oprosta. Isusova krv i samo njegova krv mogla je učiniti stvarno pomirenje, a je li prolivena sa patnjom ili bez nje, bilo bi nevažno za njezinu učinkovitost. Razumijete? Usprkos tome, u recima ovog teksta, Pavao je uključio misao o patnji u sliku žrtve za grijeh kada je opisivao uloge Isusa i crkve. Ne mislimo, dakle, da je Pavao sugerirao da patnja može iskupiti Adamov grijeh, jer se to ne bi slagalo sa njegovim riječima u Hebrejima 9.22. Patnja ili trpljenje je samo sastavni dio žrtve za grijeh, od koje samo Isusova krv pruža konačno zadovoljenje pravde. Patnja postaje vanjsko sredstvo kojim crkva može pokazati svoju spremnost da bude uključena sa Isusom u njegovo djelo žrtvovanja. Patnja također označava žrtvu za grijeh kao proces koji se odvija kroz cijelo evanđeosko doba. Ovaj dio prvo mora biti dovršen prije nego što se može izvesti završni čin škropljenja. Uz ovu pozadinu, molim vas da ponovno pročitamo prvi tekst kojeg smo čitali još jednom. Dakle, Hebrejima 9, reci 22 i 23. Hebrejima 9, 22 i 23. Uistinu, po zakonu se skoro sve čisti krvlju, to jest bez prolivanja krvi nema oproštenja. Potrebno je dakle da se predmeti koji su načinjeni po uzoru na nebeske stvari očiste na ovaj način, ali nebeske stvari zahtijevaju bolje žrtve od ovih. Sada možemo vidjeti da je sa Božjeg stajališta Isusova krvna žrtva proširena kako bi omogućila crkvi da bude uključena kao dio nje. Dok su žrtve crkve brojne, sve se one smatraju dijelovima jedne cjeline. U tom smislu se bolje žrtve zajedno računaju kao jedna krvna žrtva koja omogućuje oproštenje grijeha. Stvarna zasluga leži samo u Isusu, ali Krist, ujedinjen kao jedno, glava i tijelo, imat će prednost primijeniti to za oslobađanje od grijeha. Molim vas, sada čitamo dalje u poslanici Hebrejima 13, redak 10, znači Hebrejima 13, redak 10.
Tu kaže, mi imamo žrtvenik sa kojeg nemaju prava da jedu oni koji vrše službu u šatoru. U predodžbenim službama tabernakula bila je uobičajena praksa svećenika da uzmu dio određenih žrtvenih prinosa sebi i svojoj obitelji za njihovu hranu i uzdržavanje. Prema Levitskom zakonu 2, redak 10. Međutim, u slučaju žrtve za grijeh, ovaj se postupak nije smio slijediti, budući da je po zapovjedi sve trebalo biti spaljeno. Dio je spaljen na bakrenom žrtveniku, a ostatak izvan vrata. Prema Levitskom zakonu 16, reci 25 i 27. To je običaj, dakle, na koji je Pavle ovdje mislio u ovom 10. retku. Jel? Vidite, on kaže, napisao je da mi, opet klasa mi, to je crkva, znači mi imamo taj žrtvenik, to je veći žrtvenik, antitipski žrtvenik, jel? Žrtvenik naravno podrazumijeva što? Pa da se na njemu treba prinijeti žrtva, jel tako? Ali životinja za ovaj prinos bila je ona za koju je rekao što? Da ju svećenici nemaju prava jest. Nemaju prava da jedu tu žrtvu. Ovo ju je identificiralo kao žrtvu za grijeh, čiji su svi dijelovi bili spaljeni vatrom, ne ostavljajući ništa što bi se moglo pojesti. Kao što piše ovdje, vidite, u 11. Dalje čitamo 11. redak Hebrejima 13.11. Kaže, naime, tijela životinja čiju krv prvosvećenik unosi u svetinju kao žrtvu za grijeh, spaljuju se izvan tabora. Dakle, ovaj posebni žrtvenik pripada crkvi. I ako je to onaj na koji se prinosi i donosi žrtva za grijeh, zaključak se čini jasnim onda. Žrtva crkve mora biti u prirodi žrtve za grijeh, što bi u tipu odgovaralo jarcu. Dakle, kojeg svećenik nije mogao pojesti. Shvaćamo naravno da samo zato što crkva znači, si prisvaja zaslugu Kristove žrtve, ona zbog toga može ponuditi prihvatljive žrtve i otići k njemu izvan tabora. Razumijete? Činilo bi se da Pavlove riječi naglašavaju aktivno sudjelovanje crkve koju je on u 13. retku poticao, kaže izađimo k njemu izvan tabora. Izađimo k njemu. Jel? I ponesimo njegovu sramotu. Reci koji neposredno slijede nakon ovog teksta, poglavito 15. i 16. redak, pokazuju, vidite, nastavak ovog pravca razmišljanja. Tu kaže u 15. retku da prinosimo stalno hvalu Bogu kao svoju žrtvu. I onda kaže u 16. retku da ne zanemarujemo zajedništvo, kaže i dobročinstva, jer takve žrtve ugađaju Bogu. Sve, vidite, braćo i sestre, ovo sugerira izravnu uključenost od strane članova tijela. Sad vas molim da dalje otvorimo poslanicu Rimljanima
šesto poglavlje, dakle poslanica Rimljanima, šest. I tu čitamo ovako, od trećeg do jedanaestog retka. Znači Rimljanima šest od tri do jedanaest. Ili zar ne znate da smo mi, koji smo krštenjem sjedinjeni s Kristom Isusom, istim krštenjem sjedinjeni i s njegovom smrću? Tako smo dakle krštenjem sahranjeni s Kristom u njegovu smrt, da bismo, kao što je Krist ustao iz mrtvih očevom slavnom silom, i mi mogli da živimo novim životom. Ako smo se dakle saživjeli sa slikom njegove smrti, onda ćemo se saživjeti i sa slikom njegovog uskrsenja. Znamo naime da je naš stari čovjek razapet s Kristom, da se obesnaži naše tijelo, te da ne budemo više robovi grijehu. Jer onaj koji je mrtav oslobođen je od grijeha. No ako smo umrli sa Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti sa njim. Znamo naime da je Krist ustao iz mrtvih i da nikada više neće umrijeti, jer smrt više ne vlada nad njim. Jer kad je Krist umro, umro je grijehu jednom za svagda, a život koji sada živi, živi za Boga. Tako i vi sebe smatrajte mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. Ovi su, braćo i sestre i prijatelji, reci puni ukazivanja, upućivanja na udio crkve u krštenju i Isusovoj smrti. Vjerujem da je deseti redak najznačajniji, jer daje ključ za razumijevanje ostatka ovog odlomka. Isusova smrt grijehu, prijatelji i braćo i sestre, ovo je jako važno. Molim vas da ovo pažljivo slušate i da si sami, mislim, donesete sami taj zaključak. Jer vidite šta piše u tom desetom retku. Dakle, Isusova smrt grijehu ne može se odnositi na borbu protiv grijeha unutar njega kroz razdoblje njegove službe. Zašto? Pa Sveto pismo jasno uči da je on bio savršen i bez grijeha. Onda, referenca mora biti opis njegove žrtve koju je Bog prihvatio kao žrtvu za grijeh. 11. redak odnosi se na crkvu. Većina prijevoda daje misao o unutarnjoj borbi protiv grijeha i raznih slabosti tijela. Međutim, braćo i sestre i prijatelji, gramatička konstrukcija na grčkom je identična za retke 10. i 11. Tako da se crkvi pripisuje sudjelovanje u ovoj žrtvi za grijeh na isti način kao i Isusu. Kako vrlo smislenim onda ovo čini 12. reda. Vidite šta kaže u 12. redu. Kaže, prema tome, grijeh ne smije više carovati u vašim smrtnim tijelima. Ne pokoravajte se njegovim željama. I zaista je tako. Ako nam je dana prednost sudjelovanja u Isusovoj žrtvi za grijeh, nemojmo onda svojevoljno dopuštati da grijeh vlada u našim smrtnim tijelima. E sad, imajući ovu, da kažem, pozadinu, pročitajmo
drugi redak. Znači, Rimljanima 6:2. Nikako. Kako ćemo mi, koji smo umrli grijehu, i dalje živjeti u njemu? Ovdje je grčka riječ prevedena grijehu u istom obliku kao ona prevedena u znači recima 10 i 11. Da bismo bili dosljedni, onda vjerujemo da je također treba shvatiti za grijeh. Znači, umrli smo za grijeh. Razumijete? To je smisao na grčkom. To je tako i u 10. i 11. Znači, Krist je umro grijehu, odnosno točnije bi bilo za grijeh. Tako i vi sebe smatrate mrtvima za grijeh. I drugi redak, koji smo umrli za grijeh. Primijetite da je Pavao govorio o ovoj smrti ne u budućem vremenu, nego kao da se već dogodila u životima pravih kršćana. Kaže, umrli smo grijehu, odnosno za grijeh. Nakon toga se više ne spominje, nakon toga se više, naravno, ne smiju prepuštati utjecaju grijeha. Stoga je Pavao identificirao ovu smrt kao simbolično umiranje koje se događa pri posvećenju i nastavlja se svakodnevno dok se sve predaje Gospodinu. Sve je to uključeno u misao žrtve za grijeh. Idemo dalje, braće i sestre, prijatelji, na sljedeći tekst, 1. Korinčanima 10. 1. Korinčanima 10, reci 16 do 18. Zar čaša blagoslova za koju zahvaljujemo Bogu ne predstavlja zajedništvo koje imamo po krvi Kristovoj? Zar hljeb koji lomimo ne predstavlja zajedništvo koje imamo po tijelu Kristovom? I pošto je jedan hljeb, mi mnogi činimo jedno tijelo, jer jedan hljeb dijelimo. Obratite pažnju na one koji su Izraelci po tijelu. Nisu li oni koji jedu od hramskih žrtava isti oni koji zajedno prinose žrtvu Bogu na žrtveniku? Ovdje gdje se spominje zajedništvo, braće i sestre i prijatelji, u znači, 16. retku zajedništvo krvi Kristove i zajedništvo tijela. Ta riječ ima značenje zajedničko jedinstvo, sudjelovanje, dijeljenje, partnerstvo. I dakle, isto ovdje kaže u 17. retku gdje se spominje, kaže, mi mnogi činimo jedno tijelo ili, kaže, dionici smo, suradnici, jel, dionici, dijelitelji. Jel. Ovaj tekst, poznat mnogima, sadrži duboku istinu koja je skrivena u nekim prijevodima, kao što je prijevod kralja Jakova, i uobičajenim slavljenjem onoga što mnoge denominacije nazivaju večerom gospodnjom ili pričešću, službom pričesti. Ovdje je, braćo i sestre i prijatelji, uključeno mnogo više od sjećanja na žrtvu našeg gospodina i pasivnog uzimanja simbola koji ju predstavljaju. Bez sumnje postoji zajedništvo vjernika koje proizlazi iz prisvajanja Kristove žrtve za sebe. Ovo je zapravo glavni temelj za udruživanje braće, članova tijela, i nadahnjuje sve njihove napore u službi. Ali je li ovo puni značaj izjave apostola Pavla u ovome tekstu?
My myslimo da ne. Rekao sam malo prije, značenje grčke riječi koja je u uobičajenim prevodima Biblije prevedena kao zajedništvo, koinonija na grčkom glasi koinonija, je sudjelovanje, dijeljenje, partnerstvo ili jednostavno zajedničko jedinstvo. Vidite, ovo su riječi djelovanja koje sugeriraju više od običnog zajedništva u vjeri. Te riječi podrazumijevaju zajedništvo aktivnosti, sudjelovanja, razumijete? Vjerujemo da Pavao uključuje crkvu u simbole krvi i tijela Kristovog. Vjerujemo da on naglašava aktivnu ulogu crkve u sudjelovanju u žrtvi svoje glave. Stoga razumijemo da postoji sekundarni značaj večere gospodnje. Da Pavlove nadahnute riječi otkrivaju što? Da crkva treba razmišljati o udjelu kojoj je gospodin Bog dao u Isusovoj žrtvi. Primijetite kako tekst naglašava jedinstvo žrtve. Sudioništvo crkve je u krvi i u tijelu Kristovu. Samo kao dio ljubljenog je žrtva crkve prihvatljiva. Da, i pošto je jedan hljeb, mi mnogi činimo jedno tijelo, jer jedan hljeb dijelimo. Svi su suradnici, sudionici, su žrtvovatelji, partneri u dijelu koje je Otac htio da se izvrši u ovo evanđelsko doba. Braćo i sestre i dragi prijatelji, kakva je ogromna prednost nam data i kakva ogromna odgovornost također. Čini se da ovaj 18. redak potvrđuje ovu misao. Želim ga još jednom pogledati, 18. redak. Ste zapazili šta kaže 18. redak? Kaže, obratite pažnju na one koji su Izraelci po tijelu. Zašto? Kaže, nisu li oni koji jedu od hramskih žrtava isti oni koji zajedno prinose žrtvu Bogu na žrtveniku? Oni koji su jeli od određenih žrtava u šatoru bili su svećenici. Pavao je zaključio da su oni sudionici žrtvenika, dionici žrtvenika, što znači da je njihova glavna funkcija bila vršiti obred žrtvovanja. U antitipu crkva jede ili sebi prisvaja krv i tijelo Kristovo, koji su prikazi zasluge njegove velike žrtve i time dobivaju život. Ali da bi se kvalificirali kao antitipski svećenici, moraju prijeći na žrtvenik. Naime, sudjelovati u dijelu žrtvovanja koje je tamo predstavljeno. U Božjim se očima mnogi udovi Kristovog tijela smatraju jednim slomljeni zajedno u žrtvi na oltaru. Oni su dionici i partneri u dijelu žrtvovanja, predstavljeni istim simbolima i smatrani su sastavnim dijelom Isusa. Pitamo se kako je Pavao to mogao stvarno izraziti snažnije ili jasnije nego što je to učinio u ovom tekstu. Pogotovo prema grčkom izvorniku. U vrijeme spomen večere, evo koja je iza nas, i kroz cijelu godinu
neka bi se stvarno svatko od nas sjećao Isusove skupocijene žrtve i dobrobiti koja nam je pripala zbog nje. Ovo je svakako primarni aspekt ove prigode. Kao drugo, možemo također imati na umu odgovornost sudjelovanja sa Isusom u toj žrtvi i svemu što ona podrazumijeva. Dalje vas molim da čitamo Kološanima 1, reci 23 i 24. Kološanima 1, 23 i 24. Znači u 23. retku kaže ja, na kraju retka kaže ja Pavle, i onda u 24. retku nastavlja. Sada se radujem što trpim za vas, jer time na svom tijelu dovršavam stradanja koja mi još valja podnijeti, kao što je i Krist podnio stradanja za svoje tijelo, crkvu. Da su Pavlu i crkvi ostale patnje koje su trebali podnijeti, to ukazuje na što, dragi prijatelji? Pa na Božju pripremu za proširenje jedne Kristove žrtve na sudjelovanje mnogih članova. Međutim, Pavao se nije radovao bilo kakvim patnjama. Njegovo je srce bilo obradovano shvaćanjem svoje prednosti da nadopuni ono što je, kako je tu i piše, ili dovrši stradanja. Kristova stradanja, ono što je preostalo od njih, da ih dovrši, da nadopuni. Ove Kristove patnje, ova Kristova stradanja nisu bila zaostala u smislu Isusove nesposobnosti da prinese punu žrtvu za grijeh svijeta. Ne. Nema sumnje uopće u djelotvornost i potpunost Isusove žrtve. Umjesto toga, ta su stradanja predstavljala pripremu koja je dopuštala drugima da slijede na isti način patnje i žrtve. Da, zapravo da se računaju kao dionici njegovih istih stradanja, istih nevolja. Vjerujemo da stradanja ili muke ili patnje iz ovog teksta sadržavaju žrtveno obilježje udjela crkve u žrtvi za grijeh. Također primjećujemo, prijatelji i braćo i sestre, da je Pavao govorio o radosti u ovim stradanjima i patnjama radi dobrobiti koju su prouzročile za druge članove tijela. Veliki dio naše žrtve stoga treba biti usmjeren prema našoj braći u svrhu njihove izgradnje u presvetoj vjeri. Odlučimo stoga, braćo i sestre, u tome slijediti Pavlov primjer i radovati se prednosti polaganja vlastitog života u službi za našu braću, naše suradnike u Kristu. Dalje ćemo čitati sljedeća dva teksta, 2 Timoteju 2, 11 i 12. Dakle, 2 Timoteju 2, reci 11 i 12. Kaže, pouzdana je riječ, ako smo s njim umrli, s njim ćemo i živjeti. Ako istrajemo, s njim ćemo i carovati. Ako ga se odreknemo, on će se odreći nas. Zatim Rimljanima 8, 17. redak. Znači Rimljanima 8, 17. Kaže, a ako smo djeca, onda ćemo od Boga primiti u posjed što je obećao, a s Kristom primiti što njemu pripada.
apoštol s Kristom trpimo, s njime ćemo učestvovati u slavi. Zaista dragocjena obećanja crkvi, braćo i sestre. Kakva je radost znati da nebeski otac cijeni patnje svog naroda i da one nagovještavaju slavni budući dan. Da, ako trpimo, i to ne bilo kakvu patnju, ako trpimo sa Isusom, također ćemo i kraljevati s njim. Kakav blizak i prisan odnos vidimo između Isusovih patnji i patnji crkve. Iako ovdje nije izričito opisano kao dio žrtve za grijeh, svakako je naglašena bliska veza između ovih patnji. Jesam u pravu? Zašto bi, to je jedno pitanje dosta zanimljivo, zašto bi nasljedstvo sa Isusom bilo uvjetovano trpljenjem s njim i dakle da nosimo njegovu sramotu? Šta mislite? Ovako, braćo i sestre. Očima vjere vidimo novo stvorenje u procesu razvoja. Pod izravnim nadzorom Jehove, nebeskog Oca, napredovalo je kreativno djelo da se usavrši karakter te klase cijelog Krista, glave i tijela. Ovo je djelo u kojem Bog koristi službu patnje, službu trpljenja, službu nevolja, muka, kako bi ostvario svoju veliku namjeru. Kroz nju je našem gospodinu Isusu omogućeno da usavrši svoj karakter i da bude spreman da postane milosrdan i suosjećajan veliki svećenik. Kad bi nas zamolili da pomognemo u planiranju formiranja jedne nove klase stvorenja, one kojoj je suđeno da postane Božjim nasljednicima i sudionicima božanske prirode, bez sumnje bismo upotrijebili nekoliko metoda za koje bismo smatrali da su mudre i razborite. Jel' tako? Ali koliko bi nas uključilo patnju i sadašnje bolno iskustvo sa grijehom i smrću? Naš premudri otac pun ljubavi smatrao je da je upravo to najbolje za učiniti. Stoga, ponizno se podložimo iskušenjima i kušnjama uskog puta i radujmo se svojoj prednosti žrtve. Bog će upotrijebiti ta sredstva da razvije i kristalizira naše karaktere i da nam pruži iskustva potrebna da postanemo suosjećajni podsvećenici, potpuno kvalificirani za pomoć u budućem dijelu blagoslivljanja. Razmišljajmo, braćo i sestre, o patnji kao o gorkom bilju koje samo još više potiče naše apetite za sudjelovanje sa Isusom u slavnom dijelu kraljevstva. Dalje ćemo čitati iz Mateja 20, znači Matej redak 20. Reci 22 i 23. Isus odgovori: ne znate šta tražite. Možete li piti čašu koju ću ja ispiti? Možemo, odgovoriše mu oni. Isus im uzvrati: čašu ćete ispiti, ali ko će sjediti meni s desna i s lijeva, to ja nisam ovlašten da dam. U Marku dodaje se, ovdje gdje piše čašu ćete ispiti, dodaje i krštenje
s kojim se ja krštavam ćete i vi primiti, odnosno i vi ćete se njime krstiti. Jel? Dalje je prva Korinčanima 15, 29. redak. Znači prva Korinčanima 15, 29. redak. Kaže ovako. Šta onda čine oni koji se krštavaju za mrtve? Ako mrtvi ne uskrsavaju, zašto se krste za njih? Evo, sjetimo se tog događaja, braćo i sestre i prijatelji, kada je majka Zebedejevih sinova, Zebedejeva žena, zamolila Isusa za posebne položaje u kraljevstvu za svoje sinove Jakova i Ivana. Isusov odgovor bio je stvarno u obliku jednog prodornog i razotkrivajućeg pitanja: možete li, upitao je, možete li piti iz moje čaše i krstiti se krštenjem kojim se ja krstim? Upravo to isto pitanje svatko od nas i danas čuje kroz glas Svetog pisma. Je li on tu spominjao doslovnu čašu i fizički čin krštenja? Ma, naravno da ne. Ne. Neposredno prije svog iskustva u Getsemaniju, Isus je rekao Petru prema Ivanu 18.11. Možemo to, molim vas, čitati. Znači, Ivan 18.11. redak. Zar da ne ispijem čašu koju mi je otac dao? Jednom drugom prilikom, dugo nakon svog krštenja na rijeci Jordanu, rekao je prema Luci 12, redak 50, znači Luka 12, redak 50, treba i krštenje da primim. Kako mi je teško dok se to ne svrši. Čini se da je, braće i sestre, prijatelji, iz ovih izvještaja očito da su i čaša i krštenje simboli Isusove patnje i smrti. I vidite, crkva je u tome pozvana sudjelovati. Apostol Pavao je to kasnije potvrdio u Rimljanima 6, treći redak, kada je napisao te riječi koje želimo pročitati. Rimljanima 6, treći redak. Ili zar ne znate da smo mi koji smo krštenjem sjedinjeni s Kristom Isusom, istim krštenjem sjedinjeni i s njegovom smrću? Zatim je u 1. Korinčanima 15, 29. redak, što smo čitali, dodatno otkrio da je ovo krštenje osmišljeno da se učini za mrtve, to jest mrtvi svijet čovječanstva. Krštenje crkve, dakle, braćo i sestre i prijatelji, uranjanje u volju Božju i potpuno posvećenje koje ga prati, još je jedan način izražavanja udjela crkve u žrtvi za grijeh. Prihvaćanje te žrtve za grijeh, koja se sastoji od kolektivnog krštenja glave i tijela, znači će život za mrtvi svijet i naknadne blagoslove obnove. Molim da sad dalje čitamo Rimljanima 15, znači Rimljanima 15, 15, reci 15. i 16. Ipak tu i tamo sam vam nešto odlučnije pisao, da vas podsjetim na milost koju mi je dao Bog, da budem sluga Krista Isusa među neznabošcima. Ja služim kao svećenik propovijedajući Božju radosnu vijest, da bi oni bili Bogu prihvatljiv dar koji mu se na žrtvu prinosi.
i koji je posvećen Duhom Svetim. Onda vidite što je onda taj dar koji je Bogu prihvatljiv, koji mu se na žrtvu prinosi, o kojemu Pavao ovde govori i govori o neznabošcima. Jel? Vjerujemo da je to općenito ukazivanje na udio crkve u žrtvi za grijeh sa ove strane zastora. Mislim da ne može biti jasnije. Ovaj prijevod iz kojeg sam čitao je ovoga zaista jako jasan po tom pitanju. Pavao je bio poslan kao poseban izaslanik poganima, neznabošcima, kako bi ih poučio načinima služenja Bogu, kao što je otkriveno Petru. Uzvišeni Boži poziv nije trebao biti ograničen na Izrael po tijelu. Naime, nakon one produžene naklonosti Izraelu, još 3,5 godine nakon križa, nakon Golgote, kada je to isteklo, Bog se okrenuo poganima i onda piše ovdje u dijelima 15, redak 14, znači dijela 15, redak 14, kaže, veli Šimun je rekao da se Bog od početka pobrinuo da između neznabožaca odvoji narod za sebe. Dakle, Pavlova služba trebala je biti usmjerena na te pogane, da ih pouči putu žrtve, putu patnje i smrti, putu Kristovog križa. Trebalo ih je u potpunosti poučiti u vezi njihove prednosti da se predstave velikom svećeniku i da njihov prinos, taj dar, bude ugodan i prihvatljiv u očevim očima. Nedvojbeno, braćo i sestre, apostol Pavao je bio tako korišten. I do danas su nam njegova pisma, njegove poslanice pružile jasnu spoznaju o žrtvi za grijeh i udjelu crkve u njoj. Dalje vas molim da otvorimo 1. Petrovu 3, znači 1. Petrova 3. Čitamo retke 17. i 18. Znači 1. Petrova 3, retci 17. i 18. Kaže, naime, bolje je i stradati čineći dobro, ako je to Božja volja, negoli čineći zlo. Jer je Krist jednom za svagda pretrpio za grešnike, pravednik za nepravednike, da nas dovede k Bogu. Tijelo su mu ubili, ali je Božim duhom bio oživljen. U drugom poglavlju svoje prve poslanice Petar je savjetovao Isusove sljedbenike da budu strpljivi u svojim kušnjama i patnjama, osobito u onim teškoćama sa kojima se susreću zbog njegovog imena, zbog Kristovog imena. U četvrtom poglavlju je napisao, znači 1. Petrova 4, 12 i 13, kaže, voljeni moji, ne čudite se ognjenim nevoljama koje vas snalaze da vas kušaju. To što vam se događa nije ništa čudno. Umjesto toga, radujte se što učestvujete u Kristovim patnjama, da biste klicali od radosti kada se otkrije njegova slava. Petar je u ovom tekstu pokazao važnost patnje crkve, uspoređujući je sa onom koju je pretrpio Isus. Petar je napisao da je sama svrha poziva crkve bila trpjeti zbog činjenja dobra. Prema 1. Petrovoj 2, reci 20 i 21, tu kaže,
Veli, ako trpite čineći dobro, to je Bogu milo. I onda u 21. retku veli, na ovo ste pozvani, veli, zato što je i Krist trpio za vas i ostavio vam primjer da idete njegovim stopama. Vraćajući se na tekst, braćo i sestre, ponovno primjećujemo da je udio crkve opisan u smislu patnje u ovom sadašnjem životu prije nego što se objavi Kristova slava. Patnja sama po sebi sigurno nije ništa što bi se poželjelo i općenito predstavlja samo nešto što treba izbjegavati ako je moguće, ali kada postane sredstvo kojim Gospodinov narod može pokazati svoju spremnost da se računa sa Isusom. Ajde, meni koja je to prednost, braćo i sestre, da nam se računa sa Isusom. Onda to doista poprima posvećeno značenje. Zbog prednosti, braćo i sestre, da sada uđemo u učiteljeve patnje, neka se svatko od nas raduje i zahvaljuje. Posebno kada se radujemo završetku naše žrtve i većim radostima koje tek slijede. Nadam se da ovaj malo poduži dio, četvrti, bio itekako koristan. I neka Gospodin doda svoj blagoslov. Nastavit ćemo dalje, naravno, proučavanje ove teme žrtva u planu Božijem. Amen.